Dame i gospodo, dobar vam dan i hvala svima što ste nam se pridružili danas. Hvala vam na toj podršci koja nam puno znači. Danas vam predstavljamo i najavljujemo početak projekta koji smo nazvali Glasaj za život. On je rezultat naše želje da zdravstvo vratimo u fokus svih u ovoj zemlji i za pacijente je izuzetno važan. Mi svjedočimo danas da je zdravstveni sistem zaista u ozbiljnoj krizi i da se promjene moraju hitno desiti. Meni je zadovoljstvo što vam danas mogu predstaviti učesnike ove konferencije. To su ljudi koji su simbol borbe za prava oboljelih i oni sada udružuju snage kako bi glas pacijenata bio još snažniji. Hoćemo mikrofone samo prebaciti ovamo kod sada. Tako je. Hoće li biti problem i prebaciti? Da sad prijeđe onda tamo. Hajte onda da se mijenjamo, važi. Nemojte ništa, onda ovako ćemo. Da. Dakle, na čelu inicijative Glasaj za život je Sead Sejfić, čovjek kojeg znate kao predsjednika Udruženja oboljelih od raka prostate Federacije Bosne i Hercegovine, ali i osobu koja već godinama predvodi borbu za prava pacijenata. Gospodine Sejfiću, molim vas da nam predstavite inicijativu Glasaj za život. Hvala moja Disa. Hvala prisutnima u ovolikom broju. Nisam očekivao. Što znači da je povod dobar i da ima smisla. Zahvaljujem se također medijima koji su nam jako važni vezano za borbu za život i ovu kampanju koju provodimo do 2027. godine. Ono što bih htio naglasiti ovom prilikom jeste da sve ove godine koliko radim s pacijentima i udruženjima pacijenata, izvinjavam se, malo sam promukao, slušam samo jednu riječ i jednu želju. Da zdravstvo konačno prestane biti talac dnevne politike. Da postane ono što bi trebalo biti, stup zaštite svakog čovjeka. Ranije ove godine ti vapaji su postali glasniji nego ikad. Pretvorili su se u očajničke krikove pacijenata, bukvalno. Ljudi koji se osjećaju iznevjereno i ostavljeno. Ljudi koji se guše pod teretom čekanja, neizvjesnosti, nehumanosti, a samo žele život dostojan čovjeka. Pravo na život i pravo na zdravlje i pravo na liječenje su osnovna ljudska prava zagarantovana Ustavom Bosne i Hercegovine, a ona su nam ovdje ugrožena. To je nedopustivo i to nećemo dozvoliti da se nastavi sa ovakvom stanjem od strane odgovornih institucija sistema. Iz te želje rodila se ideja projekta Glasaj za život. Pokrećemo ga za početak u ime 5 udruženja pacijenata koji predstavljaju na hiljade pacijenata širom Bosne i Hercegovine i ne samo Bosne i Hercegovine, nego i stanovnika Federacije Bosne i Hercegovine i uvjereni smo da će nam se pridružiti ostala udruženja pacijenata kao i nevladne organizacije iz cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Ima li iko pozvaniji od pacijenata da govori o problematici zdravlja i odnosa prema pacijentu? Pacijenti najbolje znaju kako izgleda borba za život u sistemu u kojem se često osjećamo kao brojevi i liste i na listama umjesto da se tretiramo kao ljudi. Godinama sam sarađivao sa ovim sjajnim ljudima oko mene. Borili smo se na različitim frontovima, išli na sastanke, slušali obećanja koja nikad nisu ispunjena ili minimalno ispunjena. Posebno nas iritira taj odnos ravnodužnosti, bez želje kod donosioca odluke za aktivizam u cilju pronalaženja rješenja problema u zdravstvu.
Nadali smo se promjenama, ali se one nisu desile. Ništa neobično za naše društveno-političke prilike. I onda smo shvatili da zajedno jedino možemo pokrenuti pitanje zdravlja sa mrtve tačke. Udružili smo se i prvi put sa potpisivanjem memoranduma zvanično postali interesna grupacija koja ima samo jedan cilj, a to je da reformu zdravstva dovedemo do kraja. U tome želimo biti aktivni sudionici, a ne oni koji se preskaču ili ne pitaju. Glasaj za život je naš način da kažemo dosta je. To je naš način da kažemo da je stanje postalo neizdrživo i opasno po život. Istovremeno to je naš način da damo svoj doprinos pronalasku rješenja svojim aktivnim stavom. Želimo da okupimo najpozvanije eksperte iz raznih oblasti, da pomognu donosiocima odluka da kod odlučivanja imaju najoptimalnije rješenje zdravstvenog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ubuduće pacijenti će imati aktivan odnos, neće biti pasivni posmatrač kao do sada u osmišljavanju i oblikovanju najboljih rješenja zdravstvenog sistema, koje će između ostalog odlikovati transparentnost i vjerodostojnost koje sada nema. Prije nego nastavim dalje, koristim priliku da upoznam javnost o sljedećim činjenicama. Bosna i Hercegovina se 2015. godine zajedno sa još 192 članice Ujedinjenih nacija obavezala provesti agendu 2030 za održivi razvoj, koja se sastoji od 7 ciljeva i 169 podciljeva, a među prioritetima održivog razvoja je zdravstvo. Mi smo na kraju 2024. godine, kao što znate, i vidimo kakvo je stanje u zdravstvu. Činjenice govore gdje smo. 2030. godine bi trebali da ispunimo zacrtane ciljeve. Dosadašnji dan odabrali smo za početak projekta. Pred nama je puno posla, jer su problemi daleko ukorijenjeni, duboko ukorijenjeni i treba će nam svi vrijedni ljudi koji žele raditi u ovoj zemlji na iznalaženju rješenja kako u institucijama, tako i van njih. Problemi u zdravstvenom sistemu Federacije su brojni. Mi ćemo se u ovoj prvoj fazi našeg djelovanja i baviti onim temama koji su za širu javnost najpogubniji, a odnose se kobne liste čekanja. To svi znamo. Nepregledne i nehumane su, posebno za teške bolesnike. Odgovor na pitanje koje smo uputili Fondu solidarnosti o broju pacijenata na listi čekanja i procjeni koliko novca treba za njihovo zatvaranje u 2024. godini do danas nismo dobili. Nije čudno. Insistirat ćemo na odgovoru, da znate. Ove liste smrti, kako ih mnogi nazivaju, moraju postepeno biti smanjeni i konačno ukinuti. Mi smo jedina zemlja u Europi ili teritorija u Europi gdje postoji institut Fonda solidarnosti, odnosno lista čekanja. To nigdje ne postoji više. Povod za osnivanje Fonda solidarnosti davne 2002. godine je bio od strane vlade pokojnog ili rahmetli Alije Behmena bilo da se najteži bolesnici liječe najsavremenijim lijekovima, odnosno
da im se omogući da imaju isti tretman. Dakle, na bazi solidarnosti je osnovano, jer određeni broj kantona, da ih sad ne imenujem koje su, nisu imali mogućnost da liječe svoje pacijente. Iz tog humanog gesta došli smo u suprotnost. Dakle, došli smo da ljudi koji iz Sarajevskog kantona, kojih je najviše na čekanju, su na čekanju. Dakle, oni nemaju mogućnost da se promptno odmah liječe, kako struka i kaže. Dakle, šta smo uradili? Uradili smo da broj pacijenata koji čeka terapiju ili je ne dočeka ili je neće dočekati je sve veći i veći. Bez obzira što nam Fond solidarnosti nije javio koliki je broj, mi imamo pretpostavku da se radi o 2000 pacijenata koji čekaju terapiju ili medicinske procedure koje se ne mogu raditi u našoj zemlji, da se moraju u ministarstvu raditi. To je ogroman broj. Najveći broj pacijenata koji su na čekanju, ponavljam još jednom i to treba da se zapamti, je iz Sarajevskog kantona. Sarajevski kanton je najveći financijer Fonda solidarnosti iz sredstava Zavoda zdravstvenog osiguranja. Prema tome, jer to sam odgovor i sama činjenica govori za sebe da li je to u redu i ne možemo se složiti s tim. Bez obzira što imamo ovdje udruženja iz cijele Federacije Bosne i Hercegovine i ravnopravni smo i solidarni smo, mi želimo da tako bude i za pacijente iz Sarajevskog kantona. Dakle, naš drugi fokus koji želimo da u ovoj prvoj fazi rješavamo, moraju se tražiti održivi model financiranja zdravstva. Ovo, kako je do sada riješeno, govori da se radi o nefunkcionalnom i nedovoljnom financiranju Fonda solidarnosti. Fond solidarnosti ima dva izvora, zakon je propisao dva izvora, izvor iz doprinosa zdravstvenog osiguranja i iz budžeta federacije. Procenat izdvajanja za financiranje Fonda solidarnosti je zakonom propisan. On je u početku bio 8%, a danas je, dakle, od prošle godine 11%. 11% prikupljenih sredstava iz fonda, iz zavoda, prikupljenih iz doprinosa u Zavodu zdravstvenog osiguranja, to su velika sredstva, radi se o 120 do 150 hiljada maraka. Isti nivo sredstava bi po zakonu bila dužna vlada iz budžeta federacije da uplati u Fond solidarnosti. Ona to ne radi godinama. Samo 2002. godine je uradila. Do danas to ne radi. Zadnje punjenje iz budžeta Fonda solidarnosti je otprilike 20%. I nije ni čudo što je toliki broj pacijenata na čekanju. Terapije koje one čekaju su skupe terapije, to nam je jasno. Međutim, država se nije poprinula da i mi imamo drugačiji pristup kao u zemljama razvijenog svijeta. Da je prevencija pomoć budžetu, da je prevencija pomoć zdravlju pacijenta, da prevenciju i screening programe radimo ne na bazi dobrovoljnosti, nego obaveze, kako i u cijelom svijetu radi. Prema tome, pošto sam iz udruženja oboljelih od raka prostate, mi smo sa dva projekta koje smo realizirali, novembar je mjesec podizanja svijesti o raku prostate, prošle godine utvrdili
besplatnim testiranjem. Organizirali smo i osmislili smo besplatno testiranje pacijenata. Tada smo našli 18 pacijenata koji imaju povišenje vrijednosti i moguće oboljevanje od raka prostate. Ove godine to smo radili sa kompanijom Molson Coors i Ožujskim pivom, vidjeli ste vjerovatno na televiziji reklame. Mi smo testirali u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine 560 muškaraca. Naše statistike koje smo neki dan izveli govori da 80 muškaraca imaju povišene vrijednosti i to čak i veće od referentne vrijednosti, što znači da se već o bolesti radi. Dakle, preventivnim programima štedimo budžet, štedimo finansiranje liječenja, ali što kažu onkolozi, uvođenjem preventivnih programa rezultati slijede tek nakon 5 godina. Dakle, upornim radom. Koliki je to veliki zalogaj? Govori podatak da u Sarajevu u 6 opština, 4 gradske i 2 Rogošća i Hadžići, treba testirati 54.000 muškaraca koji su starosti iznad 50 godina. Dakle, to bi bila mjera da se testira. Možete misliti koliko ćemo naći ili koliko možemo naći ljudi sa povišenim vrijednostima PSA i kojima ćemo predložiti da se uključe i konsultiraju sa urolozima u sprječavanju oboljenja od ovog bolesti. Isto to kao što govorim za prostatu, tiče se i ostalih programa. Dojka, debelo crijevo, kolon, rak pluća koji je poguban i velika je smrtnost. Mi nedostatkom tih preventivnih programa imamo povećanu smrtnost, a u suprotnom bi imali kontra. Dakle, smanjila bi se smrtnost pacijenata, a izlječenje bi bilo vidljivo. Ja sam očit primjer čovjeka koji je imao rak prostate. Na vrijeme je sumnja otkrivena kao istinita. Napravio sam sve medicinske procedure, da sad ne detaljišem. Spasio sam se, utvrđen je karcinom prostate, ali ja sam sad zdrav čovjek. Dakle, u funkciji sam. Ovakvih primjera kao ja bi bilo puno više i bit će ih. Ako budemo svjesni i uvrstimo i osmislimo i realiziramo preventivne programe. Drugi problem koji moramo riješiti jeste redovna revizija liste lijekova, kako bolničke liste, tako i esencijalne liste. Mi to ne radimo. Zakon je rekao da jednom godišnje bolničke liste lijekova se mora se raditi revizija, a esencijalne liste 2 puta godišnje bolničke, a jedno esencijalna lista. To se ne radi i godinama. Vidimo da pacijenti u Federaciji Bosne i Hercegovine nemaju prilike da se liječe inovativnim, novim lijekovima, nego su to već prevaziđene molekule i mogućnosti kako da dođu u poziciju liječenja. Prema statistikama Ujedinjenih nacija, od 168 novih inovativnih lijekova u periodu od 2018. do 2021. godine, samo za taj period, u Bosni i Hercegovini bilo dostupno samo 12. Možete misliti?
Za razliku od Bosne i Hercegovine, u Sloveniji je dostupnost inovativnih lijekovima za 70 lijekova, u Hrvatskoj za 40 lijekova, u Srbiji 14, a u Europskoj uniji u prosjeku dostupno je oko 72 lijeka. Dakle, samim time možete zaključiti gdje se mi nalazimo i gdje su naše mogućnosti. Naši ljekari su vrsni stručnjaci i mi smo kao pacijenti zadovoljni tretmanom i znanjem naših ljekara. Međutim, iz prazne ne puca. Nemogućnost liječenja inovativnim terapijama, inovativnim lijekovima je onemogućeno ljekaru da svoje znanje primjeni na konkretnom slučaju. Sramotno je između ostalog da je zdravstvo u budžetu federacije na 8. mjestu finansiranja kod izvršenja budžeta. A što se tiče rezultata čekanja na inovativne lijekove, poražavajući podatak jeste da u Bosni i Hercegovini čekamo više od 900 dana. Ko doživi i ko preživi, dobro jest. Četvrti cilj jeste ustroj registra oboljelih u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sramotno je, mene je stid da ja kad posežem za statističkim podacima na Globokanu i na drugim statističkim sajtovima, mogu samo da vidim podatke Republike Srpske. Mi ne znamo koliko imamo pacijenata oboljelih u Federaciji, bilo po kojoj indikaciji. To je nemoguće. Ili smo glupi, ili ne znamo, ili jednostavno nismo u situaciji da taj softver napravimo za ustroj registra. Ja sam ubijeđen da nismo takvi. Ali činjenice govore da je to. I to se non stop, mi najmanje 3-4 godine insistiramo na ustroju registra, da znamo koliko ljudi u Federaciji Bosne i Hercegovine ima bolesnih od bilo koje indikacije. Svjetske farmaceutske kuće dolaze kad imaju statistički podatak. Oni dolaze kad znaju koliko pacijenata treba liječiti, koliko ima mogućnosti da se primjeni terapija. I ono što je još tragičnije, i kad nam nude milosrdne programe, mi ne možemo prihvatiti iz prostog razloga što te programe ne možemo prihvatiti, jer farmaceutska kuća koja donosi studiju, donosi novi lijek koji se treba primijeniti, mora da prati PDV. Normalno da odustaju i ne žele da primjenjuju nove formule, nove molekule u Bosni i Hercegovini. Znate gdje ti lijekovi idu? U Srbiju oni ih prihvataju. U Crnu Goru oni ih prihvataju. Bez problema. Naše klinike, naši ljekari nemaju mogućnost da ulaze u studije novih inovativnih lijekova. To se mora promijeniti kako znamo i umijemo. Hvala vam, Seade. Hvala vam i na ovim alarmantnim statistikama koje su nam zaista, trebamo ih što češće čuti. Ono što je važno da istaknemo je i da je stopa izdvajanja iz PDV-a za zdravstvo kod nas približno jednaka onoj koja je u zemljama okruženja i Evropske unije. Dakle, sistem uprkos tome i dalje ne funkcioniše. Sada pozivam projektnu menadžericu Adisu Velić da nam se obrati i da nam kaže zašto je ovaj projekat dobio naziv Glasaj za život i kako to možemo glasati za život.
Hvala, Disa. Evo ja ću pokušati nakon SEA da kažem neke pozitivne aktivnosti koje ćemo mi poduzeti. Glasaj za život zapravo simbolizuje našu odlučnost da postanemo glas pacijenata, to je ono što nas vodi i zbog toga smo tu okupljeni. U zemlji u kojoj se svake 2 godine, svjesni smo pred izbore, naslušamo raznih i često praznih obećanja i nagovaranja. Nije bez razloga pokretanje ovog projekta se nekako poklopilo sa predizbornom kampanjom koju svi nekako gledamo, ali to je iz razloga zato što smo željeli da to bude povod, da to bude važan trenutak kada ćemo pokušati da pokrenemo pitanje među našim građanima i da im ukažemo na to šta treba da traže u tim političkim agendama. Dakle, Glasaj za život je apsolutno ne politički projekat, ali s ovog mjesta pozivamo danas sve političke kandidate da se obavežu na konkretne reforme u oblasti zdravstva, jer se ta tema tiče njih samih kao i njihovih birača. Isto tako građane pozivamo da prate ko u svojoj agendi ima zdravstvo, na koji način i da prate provedbu tih planova, što je najvažnije, provedbu tih obećanja. Mi možemo da obećamo da ćemo uz pacijente biti njihov glas i da ćemo mi pratiti zaista ove 3,5 godine, pratiti ta dešavanja i biti u toku sa reformama koje svi željno iščekujemo i koje se nadamo da će se desiti u pojedinim segmentima na kojima ćemo mi raditi. Dakle, ono što je važno da poručimo i nekako glavna poruka današnjeg susreta jeste da očekujemo da okupimo što više ljudi oko ovog cilja, što više struke, stručnog kadra, očekujemo partnerstva sa relevantnim resornim i ministarstvima i institucijama koje nam mogu pomoći. Smatramo da svi zajedno trebamo da budemo partneri, da svi zajedno možemo da budemo pokretač promjena. Dakle, poruka pacijentima danas jeste da od danas projekat Glasaj za život sa svojim projektnim timom je njima u službi i od danas se zajedno borimo sa vama za bolje sutra. Hvala, Disa. Na web stranici glasajzaživot.ba postavljen je i anketni upitnik o zadovoljstvu građana zdravstvenim uslugama, te vas pozivamo da ga popunite. Kao što ste čuli u SEAD-ovom obraćanju, u Federaciji Bosne i Hercegovine je više gorućih problema i pacijenti stalno nešto čekaju. A kad se borite sa teškim bolestima, kao što je to slučaj sa onkološkim pacijentima, onda su ta čekanja i te liste čekanja zaista nerijetko i liste smrti. Tome svjedoči naša Enida Glušac, predsjednica udruženja Renesansa, koja okuplja osobe oboljele i liječene od karcinoma dojke. Enida, hvala vam što ste dio naše inicijative i molim vas da se obratite. Hvala i vama. Lijep pozdrav svima. Ja sam Enida Glušac, predsjednica udruženja Renesansa, udruženja oboljelih od karcinoma dojke i drugih malignih oboljenja, što znači da okupljamo kompletno žensko zdravlje. Prije svega željela bih da pozdravim danas prisutne naše članove, naše pacijente, zatim naše suborce, sve medije koji su došli da nas podrže, naše divne parlamentarke i svakako farmaceute. Ono što mene posebno raduje jeste to što danas ovdje vidim našeg cijenjenog ministra zdravstva i direktora zavoda i s obzirom na to da sam ja uvijek optimista i čašu vidim napola punom, to mi nekako daje optimizam da je Sarajevo izgleda uz nas i da će Sarajevo vjerovatno kao primjer drugima potruditi se da prvi učine nešto na rješavanju ovih zaista vrlo, vrlo teških i vrlo gorućih problema i još jednom mnogo vam hvala obojici što ste danas sa nama. Svakako drago mi je što vidim ovako veliki odziv ljudi danas na ovoj pres konferenciji. Sve ovo danas što mi pričamo nije ništa novo, sve su ovo već ispričane priče i ja danas nisam ni spremala nikakav govor jer ja ne volim držati govor i ne volim spremati govore, tako da ukoliko mene emocije ponesu, slobodno vi mene prekinete i recite da je dosta. Mi uporno ponavljamo naše probleme kojih imamo jako mnogo,
ali sada je situacija trenutno alarmantna. Nama ljudi umiru, bukvalno umiru nam na rukama, umiru nam bez mogućnosti liječenja. Zamislite samo kako se osjeća jedna žena u ranim 20. i ranim 30. godinama, bez imalo pretjerivanja. Mi imamo djevojke od 20 godina sa metastatskim karcinomom dojke u Sarajevu, znači sa već zakašnjelom, zapuštenom fazom. Znači toliko nam je još uvijek i u Sarajevu niska svijest, a zamislite šta se onda dešava u ruralnim područjima. Zamislite kako se osjeća jedna djevojka u ranim 20. i ranim 30. godinama kada joj odsijeku obje sise, kada zna da boluje od smrtne bolesti, kada ne zna da li ima nade za izlječenje i onda dođe u kliniku i neko joj kaže da ona čak nema ni lijek, da ona čak ne može ni da pokuša da se liječi, da ona čak ne može ni da se bori. Prema najnovijim informacijama trenutno na listi čekanja za lijekove, s obzirom na to da mi naravno nemamo registar malignih pacijenata oboljelih od malignih bolesti, kao ni registar oboljelih na nivou države niti federacije, ali prema najnovijim informacijama koje ja imam trenutno je na listi čekanja za lijekove oboljeli od karcinoma pluća i karcinoma dojke 535 pacijenata. Ukupno oboljelih od malignih oboljenja je 1299. S obzirom da je uvijek nešto veći broj onih oboljelih koji su na listi čekanja za određene medicinske usluge, možemo računati znači da trenutno na listi čekanja imamo između 2.500 do 3.000 pacijenata u Federaciji Bosne i Hercegovine. Za jednu malu državu u kojoj je skoro 3 miliona građana, znači to je alarmantan broj ljudi na listi čekanja. To je stvarno nevjerovatan podatak, a za ukidanje liste čekanja za maligna oboljenja na mjesečnom nivou je potrebno 7 miliona maraka, što znači na godišnjem nivou da bi se ukinula lista čekanja za maligna oboljenja potrebno je 84, koliko sam sračunala, miliona konvertibilnih maraka. Znači to nije novac koji mi ne možemo obezbijeti, znači možemo ga obezbijeti. Mi kao predstavnici udruženja pacijenata, nas 5 ovdje, a pridružit će nam se, vjerujem i sigurna sam u to, i sva ostala udruženja pacijenata iz cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Mi kao pacijenti imamo niz adekvatnih, logičnih, pravih idejnih rješenja kako se ovi problemi mogu riješiti. O mnogim tim problemima smo pričali sa federalnim ministrom, pričali smo i sa premijerom vlade i spremni smo na svaku moguću saradnju, na svaki mogući vid pomoći, na sve ono što je potrebno i što možemo mi dati sa svoje strane kao pacijenti. Mada meni kao predsjednici udruženja to nije dužnost i to nije moj posao. Moj posao kao predsjednice udruženja jeste da se borim, da unaprijedim kvalitet života onkološkog pacijenta. Kvalitet, ne liječenje. A ja se borim za njihov, naš goli život. Kažem naš jer i sama sam onkološki pacijent i u našem udruženju su isključivo samo onkološki pacijenti. Tako da, evo i ovom prilikom naglašavam, pored svih onih rješenja koje smo naveli, koje smo nudili, od obaveznog ranog skrininga, od povrata PDV-a, od promjene zakona o javnim nabavkama, etc. Ima toga još jako mnogo. Mi smo spremni da damo svoje ideje, spremni smo da damo sve svoje resurse, samo molim vas, pomozite nam. Mi više nemamo vremena da čekamo, a ja kao predsjednica udruženja sa najvećim brojem članova i sa skupinom pacijenata koje su najviše pogođene, ja više
nemam snage da ih sahranjujem. Hvala vam. Hvala Inga. Liste čekanja, čekanje na preglede, čekanje na lijekove, kvalitet zdravstvenih usluga općenito, svi ti problemi nekako su rezultat neefikasnog, neodrživog modela finansiranja. I kao što ste mogli čuti, izdvajanje iz budžeta u nekim slučajevima su doslovno kap u moru njihovih potreba. I svima nam je dosta liječenja putem SMS poruka, putem donacija, putem humanitarnih poziva. To dobro znaju i u udruženju Mijelom u Bosni i Hercegovini, jer lijekova za ove oboljele najčešće uopšte nema, a radi se o bolestima koji zahtijevaju hitno medicinsko djelovanje. S nama je danas predsjednica ovog udruženja, Amira Mirđanović, koju molim da nam se obrati. Ja sam predsjednica udruženja oboljelih od multiple mieloma. Možete li samo drugi mikrofon uzeti, pa da smo sigurni. Hvala. Ja sam Amira Mirđanović, predsjednica udruženja oboljelih od multiple mieloma. Ovdje sam iz razloga što su izrazili želju da stvorimo tu jednu zajednički program Glasajmo za život i od samog početka svog djelovanja našeg udruženja koji sam registrovala 2016. godine, glavni cilj nam je bio da popravimo kvalitet života pacijenata i da stavimo lijekove na listu. Znači, cijela naša borba tokom ovog našeg djelovanja išla je u tom pravcu da osvijestimo odgovorne za stavljanje lijekova na listu u kojim se problemu nalaze svi naši pacijenti. Znači, to sam iskusila u vlastitom primjeru ja sam porodica oboljelog, muž mi je obolio od multiple mieloma, znači izgubio je bitku 2015. gdje smo mi lutali ne znam nijakoj period da bismo samo dobili dijagnozu koju smo dobili u Turskoj, znači nismo je dobili u Bosni i Hercegovini. U Turskoj smo je dobili za 24 sata, a ovdje nije dobio recimo za 2 godine. Kada smo se vratili iz Turske, pomislili smo, eto sad ima dijagnozu, počet će uspješno liječenje i krenut ćemo u pravom pravcu. Tek tada smo shvatili u kojim smo problemu, mi kao pacijenti i kao porodica oboljelih. Da sad ne dužim tu priču svoju, htjela sam da nastavim ovo naše djelovanje od 2016. dugi njih 8 godina. Susretali smo se sa raznim udruženjima i sa njihovim problemima i shvatili smo da mi maltene imamo svi iste probleme. Pacijenti nemaju lijekove i kvalitet života kompletne porodice je ugrožen. Tada smo stupili u jedan zajednički projekt sa gospodinom kolegom Hasmirom u projekat Pravo za lijek 2022. i sada u 2024. u ovaj projekat Glasajmo za život sa gospodinom Sejfićem na čelu, gdje se nadamo da ćemo u narednom periodu od 3,5 godine napraviti i ostvariti ove sve naše ciljeve koje smo sebi zadali. Mi nismo tu da upiremo prstom u nekoga da je nama neko kriv za ovo, mi smo samo da popravimo dijalog između nas i odgovorni za stavljanje lijekova na listu. Znači zajednički dijalog i što češći i zdraviji dijalog da uputimo i da prikažemo problematiku pacijenata. Ja mogu dati samo jedan primjer kada sam ja ušla u ovu priču sa nabavkom lijekova. Znači 2013. do 2015. mi smo se borili sa multiple mielomom, znači čitava porodica se bori, ne samo oboljeli. Jedna ampula bortezomib je bila 3500 maraka u Mostaru, recimo. Jedna ampula. Znači, za jedan ciklus trebaju 4 ampule, a treba 4 do 8 ciklusa samo za prvu liniju liječenja multiple mieloma. Pa vi onda izračunajte koliko košta jednu porodicu koja se naravno morala liječiti porukama i donacijama i na ne znam koji sve način. Ja smatram da država bi puno više uštedjela i puno više bi iskoristila ta sredstva koja mi ostavljamo u susjednim državama, samim odlaskom preko granice i kupovanjem lijekova u drugim državama, da bi se uštedjelo i puno bi se više imalo kada bi se izdvajalo za ove oboljeli.
Imam još jedan primjer, recimo, gdje smo mi tokom našeg djelovanja za multiplem dijelom nije bio registrovan jedan lijek tada kad sam 2016. Mi smo uspjeli svojim djelovanjem da registrujemo bortezomib, lenalidomid, to je prva linija liječenja, daratumab, recimo druga i treća, ali ti su lijekovi sada na toj nekoj B listi koju finansira Fond solidarnosti. Znači, oni nas opet vraćaju na početak, gdje kad Fond solidarnosti nema dovoljno sredstava, opet pacijent nema lijek, bez obzira što je sada registrovan u BiH. I što sada više nije tako skup, prešao je u generiku, recimo tada je bila ampula jedna 3.500, sada je 75 eura u Hrvatskoj. A na bolničkom liječenju je nekih 25 maraka kada pacijent preko bolničkog liječenja dobija tu. Mi više ne možemo prihvatiti to opravdanje da Fond solidarnosti nema dovoljno sredstava, da se na glavnu esencijalnu listu stavi lijek bortezomib i svi ostali lijekovi koji sada više nisu tako skupi i da se ne mogu opravdati više s tim da Fond solidarnosti nema dovoljno sredstava. A znamo koja je to paralela između zašto Fond solidarnosti ne izdvaja dovoljno sredstava, zašto Fond solidarnosti ne dobija dovoljno sredstava da bi mogao izdvojiti za liječenje pacijenata. Ja sam ovdje htjela još da se zahvalim gospodinu Sekiću što je našao tu ideju za ovaj projekat, da nas udruži u sve zajedno ovaj zajednički projekat, jer mislim da bi zajedničkim snagama da možemo uspjeti i da u narednih 3,5 godine da ćemo već moći ubirati plodove našeg rada. Hvala vam svima što ste nas došli da podržite. Toliko od mene. Hvala vam i na hrabrosti i na doprinosu, ali i eto što ste doputovali jutros iz Zavidovića da budete dio ove naše konferencije. Sada pozivam gospođu Almu Stefanišin, predsjednicu Udruženja osoba oboljelih od reumatoidnog artritisa i ostalih reumatskih bolesti u Bosni i Hercegovini, da nam se obrati. Alma, vaše udruženje nazvali ste Snaga. Hajde sad da pričamo o tome šta je snaga ovog projekta. Dobar dan. Zahvalila bi se svim prisutnim. Zahvalila bi se gospodinu Seadu Sekiću što je prepoznao u nama neki kvalitet i pozvao nas da budemo dio ovog projekta. Ja moram reći da je Udruženje oboljelih od reumatoidnog artritisa i ostalih reumatskih bolesti osnovano prije 10 godina. Krenuli smo sa ciljem da poboljšamo kvalitet života, a došli smo do te granice da smo se morali boriti da stavimo naše lijekove na listu. Ja moram reći za 10 godina djelovanja našeg udruženja nemamo neke velike rezultate. Do prije par godina sve smo lijekove kupovali. Prije 3 godine, 3,5 smo stavili jedan naš osnovni lijek Aravu na esencijalnu listu u cijeloj Bosni i Hercegovini, na federalnoj, ali ja moram reći da samo kanton Sarajevo i Tuzlanski kanton dobivaju besplatno, dok ostali kantoni ipak na kraju plaćaju 9 mjeseci. Prije 2 godine, zahvaljujući, da kažem, našim parlamentarcima, uspjeli smo staviti biološku terapiju u Sarajevski kanton. Ali, nažalost, nismo je stavili na listu redovnog liječenja, ali smo stavili na listu posebnih programa. Danas, evo da kažem, današnji dan imamo 130 pacijenata na biološkoj terapiji u kantonu Sarajevo, a imamo sigurno nekih između 50 do 70 pacijenata koji čekaju tu terapiju, a koja im znači život. Ja ću se zahvaliti, naravno, direktoru Zavoda zdravstvenog osiguranja što je zaista pronašao rješenje da se reumatološki pacijenti stavi na taj poseban program, mada taj poseban program još uvijek nije dovoljan jer i sami znamo da imamo listu čekanja. Moram reći da smo uspjeli u svojoj ovoj našoj borbi, ako ništa drugo, obezbijediti djecu. Da djeca do 18 godina imaju nesmetano korištenje biološke terapije i čak u kontinuitetu kada prelaze 18+, da nesmetano nastavljaju sa tom terapijom. Ja ću reći da je to jedini uspjeh našeg udruženja
i naravno neke fizikalne terapije koje opet zahvaljujući Zavodu zdravstvenog osiguranja uspijevamo završiti svake godine. Što smo ušli u ovaj projekat? Pa ušli smo da se izborimo, da stavimo sve naše lijekove na listu. Ja moram reći, evo ministar nam je ovdje zdravstva kantona Sarajevo, sa kojim svaki put kad se vidimo kažem šta ćemo uraditi za reumatološke pacijente. Ja moram reći da glavni lijek, osnovni lijek Metotrexat nalazi se na esencijalnoj listi, ali nažalost ne za reumatološke pacijente. Znači, reumatološki pacijenti su primorani da taj lijek kupuju, iako je na esencijalnoj listi. Napravljena je jedna nepravda, ja ću reći nepravda. Svi pacijenti koji su na biološkoj terapiji imaju besplatan Metotrexat, a pacijenti koji nisu na biološkoj terapiji, oni nažalost ga i dalje kupuju. Mislim da je tu jedna nepravda, o toj nepravdi ćemo pokušati da riješimo, da kažem, da makar svi pacijenti imaju taj Metotrexat besplatno. Šta vidimo kroz projekat? Pa kroz ovaj projekat vidimo masovnost, vidimo zajedničku borbu svih oboljelih, svih udruženja. Ja se nadam da će nam se sva udruženja koja djeluju na području Bosne i Hercegovine Federacije priključiti da budemo zajedno dio ovoga tima i dio ove borbe. Ja neću dužiti puno, pošto je Nidin govor me nekako, da kažem, malo potresao, pošto jesam u toj priči i znam jako dobro situaciju njenog udruženja, jer sam i sama član tog istog udruženja. Samo ću reći da pozivamo sve zainteresovana udruženja, sve oboljele, da se priključe, da budemo dio ove borbe, da riješimo naše zdravstveno pitanje, kvalitet života i naše liječenje. A svim relevantnim vladajućim strukturama ću poručiti: ne možete odlučivati o našem zdravlju bez našeg učešća. I zapamtite, zajedno smo jači. Hvala. Hvala, Alma. I na kraju s nama je gospodin Hasmir Delić, prvi čovjek udruženja distrofičara, koji je prešao dalek put iz Cazina da nam se danas pridruži. Hasmire, evo, kako vi vidite ulogu inicijative Glasaj za život u procesu uključivanja pacijenata s rijetkim bolestima u terapijski proces? Hvala na predstavljanju. Hvala svima što su izdvojili svoje vrijeme danas da zajedno glasamo za život, jel? I da počnemo glasati za život. Hvala gospodinu Sefiću koji je uključio našu organizaciju u ovaj projekat. Naglasit ću, Udruženje distrofičara Cazin je lokalna gradska organizacija osoba sa tjelesnim invaliditetom, čiji invaliditet je produkt pored distrofije i drugih rijetkih bolesti. Mi smo ovdje kao prethodnica daleko veće organizacije Saveza za rijetke bolesti koji djeluje na području Federacije Bosne i Hercegovine. Savez okuplja 11 organizacija s područja cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Želim s vama podijeliti informaciju. Znači, što se tiče oboljelih rijetkih bolesti, evidenciju o broju oboljelih vodi Centar za rijetke bolesti koji je nastao u vrijeme nastajanja samog saveza, djeluje pri kliničkom centru u Tuzli. Na evidenciji od februara informacija, znači imamo nešto oko 700 oboljelih od rijetkih bolesti s područja cijele federacije i sa nešto oko 200 različitih medicinskih dijagnoza rijetkih bolesti. Ja se izvinjam, ja sam malo više se pripremio na papir, pa ću neke informacije više izčitavati. Naša opća uloga Saveza za rijetke bolesti je zagovaranje sistemskih rješenja koja će poboljšati status pacijenata oboljelih od rijetkih bolesti na području cijele federacije. Svjesni smo da se samo organizovanim pristupom može raditi na ostvarivanju prava pacijenata, prezentaciji njihovih potreba i stvaranju pozitivnih promjena kroz dijalog s institucijama. Ja se izvinjam ako nekad malo zapnem, to je zbog faciokupulatorne distrofije koja mi izaziva grčenje mišića, lica, pa neke riječi ili raspolim ili ne mogu do kraja ni izgovoriti. A ovo
ovo što treperi glas, to treperi mikrofon zbog distrofije druge koja mi izaziva drhtanje. Naša dosadašnja iskustva su da su pojedinačni pokušaj u rješavanju problema često bili ili kratkoročni ili neodrživi. Ali zahvaljujući dijalogu sa Federalnim ministarstvom zdravstva koji smo imali u vremenu nastajanja našeg Saveza za rijetke bolesti koji je u zadnje vrijeme nešto oslabio ili prekinut, zabilježili smo i prve pomake među kojima je i početak formiranja radnog tijela koje će raditi na pripremama zakona o rijetkim bolestima. Naglasit ću da su oboljeli od rijetkih bolesti u Federaciji Bosne i Hercegovine jedina populacija koja nije zakonski priznata, koja nema svoj zakon i koja nema se na što osloniti. Mi u Federaciji imamo i zakon o nacionalnim manjinama, zakon o osobama s invaliditetom, zakon o ovom ili onom, zakon o psima lutalicama, nažalost, pa zakon o rijetkim bolestima nemamo. Eto, mi se nadam da ćemo uskoro i mi biti zakonski priznata populacija u Federaciji Bosne i Hercegovine. Međutim, nije uvijek dovoljna samo povremena komunikacija s vlastima. Ono zašto se mi zalažemo i što vjerujemo da možemo postići u našem projektu Glasaj za život je kontinuirana saradnja kao i uključenost naših predstavnika u radna tijela koja donose odluke o lijekovima i pravima pacijenata. Zbog toga mi iz rijetkih bolesti, inače optimistični, i u ovaj projekat ulazimo s visokim optimizmom. Ovdje vidimo partnere s kojima možemo raditi na pronalasku sistemskih rješenja za probleme naših pacijenata, odnosno svih pacijenata sa teškim oboljenjima u Federaciji pa i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Naša obaveza je da stalno ukazujemo na stanje i na odnose društva s kojima oboljelima od rijetkih bolesti, posebno jer ova problematika nije od jučer. Ova problematika oblast rijetkih bolesti se taloži godinama i rezultat je višegodišnjeg nagomilavanja problema. Neuređena zakonska regulativa, neusklađeni propisi, nedovoljna lista lijekova te administrativne prepreke su samo dio problema s kojima se mi oboljeli svakodnevno suočavamo. Želim naglasiti da smo mi svjesni kako sistemska rješenja ne mogu doći preko noći, pogotovo u oblastima koja su ovoliko zapuštena kao što je oblast rijetkih bolesti. Ali učešćem u projektu Glasajmo za život mi se nadamo da ćemo nastaviti dijalog sa našim vlastima, da ćemo oživjeti parlamentarnu proceduru naše programske strategije za rijetke bolesti koja je nastala u vrijeme nastajanja Saveza i koja je zapela u Federalnom ministarstvu financija, čeka daljnju odobravanje ministra financija, kako on to naziva, totalnom fiskalizacijom strategije, to je neki novi pojam, nama svima nepoznat. Dalje u radu na tome da pacijenti budu uključeni u izradu zakona kako o rijetkim bolestima, tako i u nastajanju registra za rijetke bolesti. Mi ćemo nastaviti da kroz ovaj projekat institucionalno se osnaži Federalni centar za rijetke bolesti, koji bi pored osnovne statističke obrade o broju oboljelih trebao raditi i na kompletnom tom putu ili od otkrivanja dijagnoze do načina liječenja. Također o nastajanju registra za rijetke bolesti. Naglasit ću, moji prethodnici nisu naglasili, jedna farmaceutska kompanija je poklonila server za rijetke bolesti, još kaže server, ne znam taj informatički termin, preko kojeg bi se radio jedinstveni registar oboljelih od rijetkih bolesti. Mislim da se radi o kompaniji Roche. Poklonila Federalnom ministarstvu zdravstva da je samo prilagodi našim federalnim mogućnostima, kako tad, tako i danas, to još uvijek stoji u Federalnom ministarstvu zdravstva, na tome se ništa ne radi. Sve statistike vodi naš Centar za rijetke bolesti,
pri kliničkom centru Tuzla koji vodi doktorica Mensuda Hasanhodžić. Hvala Hasire, hvala svim našim... Ja se izvinjam, nisam zašao, samo ću za kraj dodati, prostite, molim vas. Glasati za zdravlje znači nama da nam glasate za život. Ja zato koristim priliku za kraj da pozovem sve donosioce odluka, svu našu javnost da podrže ovaj naš projekat, jer spasiti jedan život je isto kao da smo spasili cijelo čovječanstvo. Zaista, za kraj ću samo reći, Gospodo, nas ne ubija bolest. Pored tolike smrtnosti koja se javlja, kod nas ne ubija bolest, za bolest postoji lijek. Nas ubija neuređen sistem koji nama ne dozvoljava način da dođemo do lijeka. Naglasit ću da je kod mene 4 članova porodice preselilo prije nego što je dočekalo list, odnosno prije nego što je dočekalo da bude uopće na listi. Hvala vam. Hvala Hasire, hvala svima. Kao što ste mogli čuti u zdravstvu Federacije Bosne i Hercegovine se zaista nagomilalo toliko puno problema, ali njihovo rješavanje ne bi smjelo da ima veze s tim ko će doći na vlast, koje političke stranke, koji ljudi. Hvala vam svima na dolasku i angažmanu, novinari, ako imate pitanje, sada imamo priliku, ili ćete da svi zajedno onda organizujemo izjave ispred brandinga nakon završetka konferencije. Pitanja? Znači, svi ćemo pojedinačno. Ok. Hvala vam. Vidimo se za koju minutu tu. Nije privilegija. Zdravlje je pravo. I moramo se svi izboriti da zajedno odbranimo to pravo. To je bio završetak. Hvala velika.